Dobar dan, poštovani gledatelji. Odlazak u mirovinu jedna je od stresnih promjena u životu. Događa se, kaže struka, stres od rasterećenja. Na putu prema toj promjeni nezaobilazan je posjet Zavodu za mirovinsko osiguranje i obavljanje sve one papirologije. Psihološka i emotivna priprema za sada je u našem društvu uglavnom prepuštena nama samima. U Zavodu za mirovinsko osiguranje u svakom trenutku možete dobiti potvrdu o radnom stažu. Dokument je to kojim započinje put prema ostvarivanju prava na mirovinu. Je li gotova moja potvrda o stažu? Je, gotova je. I što kaže? Ovako imate sve kompletirano, znači vi ste u radnom odnosu, sve vam je potpuno u redu. Evo, izvolite. Mogu li se ja početi pripremati za mirovinu? Još mislim da nam je malo prerano, ali prije nego što ćete ići godinu dana odnaprijed je dobro podnijeti zahtjev za utvrđivanje staža i predkompletiranje. Da onog dana kad bi išli u mirovinu imate sve pripremljeno i onda nećete naravno dugo čekati. Hvala vam lijepo. Molim. Ja ću se još naraditi do mirovine, ali barem sam za sada sigurna da je na relaciji poslodavac mirovinsko osiguranje sve u redu. No u mnogim slučajevima nema potpune dokumentacije, a pravo na mirovinu ostvaruje se tek kada se prikupe svi potrebni dokumenti. Jesu li ljudi već danas postali dovoljno osviješteni da na vrijeme sve obave? Pa većina ljudi je upoznata je time, tako da tu nema nikakvih problema. Što je ono prvo što vas dođu ovdje pitati? Podatke o stažu, da li su plaćeni doprinosi, izdamo im potvrdu, uskladimo podatke, uputimo ih gdje moraju ići, u koju područnu službu, što trebaju podnijeti da bi jednog dana ostvarili mirovinu. Također bih iskoristio odmah i priliku da smo ove godine pokrenuli jedan novi poslovni oblik komuniciranja, a to je da se kontaktiraju osiguranici koji ostvarivaju pravo na starosnu mirovinu sljedeće godine. Njih se ove godine već poziva na dogovorene sastanke sa pravnim tijelima, i oni dobivaju tu sve potrebne informacije vezano uz ostvarivanje svojih prava iz mirovinskog osiguranja. Sam zahtjev za odlazak u mirovinu podnosi se 30 dana prije umirovljenja. Naravno da je naša tendencija i svih zaposlenika zavoda da ne postoji nikakva razlika od zadnje plaće i što se kaže i od prve mirovine koju osiguranici naši dobivaju, ali kažem to je i utjecaj drugih tijela i poslovnih subjekata, tako da mi gledamo da u onom roku od 60 dana donesemo sva rješenja za naše osiguranike. Danas su kompjuteri i aplikacije zamijenili osobni kontakt, no veliki je broj osiguranika koji informacije traže putem telefona. Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje, izvolite. 6 kolega i kolegica odgovara na infotelefonu, a 3 nas odgovara na pisane upite postavljene putem web obrasca našeg. Po prilici radi se oko 300 upita dnevno, znači putem telefona, i oko 70 do 80 pisanih upita. Statistika pokazuje da je najveći dio upita vezan za ostvarivanje prava na dječji doplatak, a oko 40% ih se odnosi na mirovine i umirovljenje. A s obzirom na broj poziva i onih koji na njih odgovaraju, budite strpljivi kada podignete telefonsku slušalicu i nazovete zavod. Evo, vidjeli smo otprilike čime se sve morate baviti kada odlazite u mirovinu, odnosno kada se spremate, kada morate posjetiti područne urede Zavoda za mirovinsko osiguranje. Kad vratimo za sad ovo tehničkom dijelu, onome što baš nitko ne voli, joj moram ići u Zavod za mirovinsko, joj moram se baviti nekakvom papirologijom, i ravnatelj je nešto napomenuo u našem uvodnom prilogu, to je nekakav novi institut koji ste uveli negdje sredinom u proljeće ove godine. O čemu se radi? U svibnju ove godine smo krenuli sa novim projektom komunikacije sa korisnicima usluga zavoda, odnosno sa našim osiguranicima koji odlaze u starosnu mirovinu u idućoj godini. Naime, poslovodstvo zavoda je postavilo cilj osigurati u što kraćem mogućem roku prilikom rješavanja prava iz mirovinskog osiguranja da ne dođe do prekida u isplati između zadnje plaće i prve mirovine. Kako bismo to mogli, a znamo da zavod donosi rješenja na temelju podataka od poduzeća koja su možda u ratu uništena, od niza vanjskih tijela o kojima smo ovisni, stoga smo odlučili probleme rješavati prije nego oni nastupe. Dakle, prije nego što ljudi odlaze
u mirovinu i podnesu zahtjev. Radimo izliste osiguranika koji ostvaruju u idućoj godini pravo na starosnu mirovinu. Tako smo se pripremili za 2021. godinu, negdje oko 26.000 ljudi prema našim evidencijama ispunjava onaj osnovni uvjet za mirovinu. Naše stručne službe ih pozivaju, osiguranici zajedno sa našim službenicima pregledaju svoj staž, svoje podatke koji će im biti potrebne za donošenje rješenja o mirovini. Ukoliko nešto fali, postoji zakonski institut obavijesti namjera odlaska u mirovinu gdje se vrši predkompletiranje, odnosno pribavljanje tih podataka. To je pogotovo korisno za one osiguranike koji imaju staž u inozemstvu, pogotovo na području bivše Jugoslavije, odnosno republikama bivše Jugoslavije, što je najčešći slučaj. Isto tako vidimo kretanja prema Europskoj uniji. Dakle, u više država cijeli radni vijek jednog čovjeka u trenutku odlaska u mirovinu trebaju ti podaci biti u Zavodu za mirovinsko osiguranje da bi se moglo odlučiti o pravu i visini mirovine. Dakle, znači, osobno ljude pozivate na razgovore po podružnicama? Ove godine smo krenuli prvo iz Koprivnice u svibnju ove godine kao jedan pilot projekt, pa smo uključili Šibenik, Gospić i tako dalje, sve područne urede. Sad idemo na područne službe, odnosno na veće centre Zagreb, Rijeka, Osijek, Split. Definitivno, dakle, kako bismo pripremili sve te podatke za ljude kad krenu u mirovinu da ne čekaju dugo na to rješenje. Imate li kakvih informacija s terena kako ljudi na to reagiraju? Mislim, uvijek nešto grintamo, mi smo poznati po tome, ali ovo je jedna lijepa mjera, pa vjerujem da... Jedna lijepa mjera. Do sada se odazvalo negdje 2600 ljudi na te sve pozive. Moramo i tako reći da se ne odazovu svi oni koje mi pozovemo, ali nudimo tu mogućnost. Ljudi su jako zadovoljni. Prvenstveno promjena načina razmišljanja i organizacije samog posla imaju osjećaj uistinu da netko o njima vodi brigu, o pribavljanju tih podataka, da ulažemo određeni trud koji se kasnije isplati na obostrano zadovoljstvo.